Aktualna društvena situacija često pred nas stavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Ne boj se, Bog još ima zadnju riječ za tebe. Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljeni su si Marija, dragi naši, dobro nam došli u još jednu emisiju Kome da idemo, lijep vam pozdrav. Ja sam Iva Kuzmić, za vas uređujem i vodim emisiju, a da to sve dobro čujete, odgovoran je kolega Siniša Conar, tehnički urednik. Današnji stručni suradnik u emisiji bit će nam velečasni Leonardo Šardi, župnik s Varaždinske Banfice i povjerenik za osobe s invaliditetom i njihove obitelji u Varaždinskoj biskupiji. On će nam se ubrzo pridružiti, no prije toga reći ću vam da je ova 34. nedjelja kroz godinu posljednja u liturgijskoj godini, a slavimo ju kao nedjelju Krista Kralja svega stvorenja. Kako i priliči kraju godine, i današnje evanđelje nam govori vrlo konkretno i o kraju vremena, jer kraj ovoga svijeta će svakako doći, iako nitko osim Boga Oca ne zna kada. Što nas očekuje i kako se pripremiti, o tome ćemo nakon glazbenog broja. Korak svoga kralja čujem sad, otkucaje srca Božjega. On ista me izbavio me, sada svojim duhom zove me. Čujem sve te grmljavine zvuk, o Otcu slave govorim posvud. Čim zidove, želim čuti Oca kad me pozove. On zove, probudi se, za kralja ustani, zbog tog si došao na svijet. On zove, probudi se, za kralja ustani, zbog tog si došao. Kome da idemo? Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Kad Sin čovječi dođe u slavi i svi anđeli njegovi s njime, sješće na prijestolje slave svoje i sabraće se pred njim svi narodi, a on će ih jedne od drugih razlučiti kao što pastir razlučuje ovce od jaraca. Postavit će ovce sebi s desna, a jarce s lijeva. Tada će kralj reći onima sebi s desna: Dođite, blagoslovljeni oca mojega,
primite u baštinu kraljevstvo pripravljeno za vas od postanka svijeta, jer ogladnjeh i dadoste mi jesti, ožednjeh i napojiste me, stranac bijah i primiste me, gol i zaogrnuste me, oboljeh i pohodiste me, u tamnici bijah i dođoste k meni. Tada će mu pravednici odgovoriti, Gospodine, kada te to vidje smo gladna i nahranismo te ili žedna i napojismo te? Kada te vidje smo kao stranca i primismo ili gola i zaogrnusmo te? Kada te vidjemo bolesna ili u tamnici i dođoš smo k tebi? A kralj će im odgovoriti, zaista kažem vam, što god učiniste jednom od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Zatim će reći i onima slijeva, odlazite od mene prokleti u oganj vječni, pripravljen đavlu i anđelima njegovim. Jer ogladnjeh i ne dadoste mi jesti, ožednjeh i ne dadoste mi piti, stranac bijah i ne primiste me, gol i ne zaogrnuste me, bolestan i u tamnici i ne pohodiste me. Tada će mu i oni odgovoriti, Gospodine, a kada te to vidje smo gladna ili žedna ili stranca ili gola ili bolesna ili u tamnici i ne poslužismo te? Tada će im on odgovoriti. Zaista kažem vam, što god ne učiniste jednomu od ovih najmanjih, ni meni ne učiniste. I otići će ovi u muku vječnu, a pravednici u život vječni. Kome da idemo? Kome da idemo je emisija u kojoj aktualiziramo riječ Božju u svakodnevnim životima. Zahvaljujem kolegi Branimiru Gubiću koji nam je pročitao evanđelje posljednje nedjelje liturgijske godine, nedjelje Krista Kralja. Sa mnom je sada u studiju velečasni Leonardo Šardi. Hvaljen Isus i Marija, velečasni Šardi. Uvijek je hvaljen. Posljednja je nedjelja liturgijske godine i evanđelist nam vrlo jasno daje do znanja. Na kraju vremena jednima će biti rečeno dođite blagoslovljeni oca mojega, a drugima odlazite od mene prokleti u oganj vječni pripravljen đavlu i anđelima njegovim. Dakle, ne samo raj, nego i oganj vječni i đavo uistinu postoje, velečasni Šardi. Da, mogao bih i sam primijetiti kako je vjernicima teško uopće pomisliti da bi dobri i milosrdni Bog mogao nekoga odbiti od sebe i poslati u oganj vječni. Svi bismo mi na kraju htjeli biti s Gospodinom. Nadamo se da su naši pokojni u nebu, da su sada na ljepšem mjestu. Možemo čuti bezbroj takvih lijepih opisa i epiteta kada se nas provodima opraštamo od najmilijih. I iako čvrsto vjerujem da je svaki čovjek dobar i da u svakome ima plodova za vječnost, kao vjernici ponekad olako shvaćamo svoju vjeru. Kao da je po njoj svima određeno da budemo u raju i da je dovoljno činiti samo mrvice ljubavi kako bismo na kraju dobili laskanje i tapšanje od samoga Gospodina. Ali vjera nije samo nekakva lijepa priča po kojoj ćemo se tješiti da će biti sve dobro, nego ona iziskuje konkretan odgovor čovjeka da ljubi Boga i bližnjega u svojoj svakodnevici. Vjera danas traži moje opredjeljenje za raj ili za pakao. I da, tražit će se plodovi našeg vjerničkog života, stat ćemo pred Boga. I u tom trenutku mislim da neće biti prilike za raspravu, nego ćemo samo vidjeti svoj život i vidjeti Boga koji nam je toliko puta dolazio u susret u onima koji nisu, pod navodnicima, privlačni ovome svijetu i da će gledati samo način kako smo se baš prema njima odnosili. Dok smo živi, mi možemo tražiti i oprost, priliku za novi početak, mijenjati svoje navike, trsiti i truditi se živjeti po Božjem. I kako ćemo živjeti, koliko će ljubavi biti sada u našim postupcima, takva će biti podjela i na kraju. Trebamo odgovorno živjeti svoje kršćanstvo u svakodnevici, jer naši postupci prema bližnjima i Bogu bit će mjerilo razlučivanja. Ali osim što je danas posljednja nedjelja u liturgijskoj godini, ona je i nedjelja Krista Kralja svega stvorenja, a đavao je ipak samo stvorenje koje pred Kristom Kraljom prigiba koljena. S obzirom na ono što smo čuli u današnjem evanđelju, velečasni Šardi, trebamo li se više bojati pakla i đavla ili toga da ljudima koji me okružuju, koji su me potrebni, ne činim dobro koje mogu činiti? Današnja svetkovina Krista Kralja, povezana s današnjim evanđeljem, govori nam da je jedini spasitelj i jedini pravi vladar ovoga svijeta Isus Krist. I njegovo kraljevstvo ne treba čekati i tražiti u slikama kraljevstva svijeta, nego u potrebitima
i u znaku križa. Upravo tu se krije naš kralj zaogrnut siromaštvom, progonima i bolešću. Posvijestimo si samo kakve sve ceremonije radimo za današnje kraljeve svijeta. Zar naši postupci nisu različiti prema onima koji imaju časti od onih koji su prezreni od ovoga svijeta? Kad bi se Bog zaogrnuo moću i svjetskom časti, kad bi nam se obznanio, svi bismo pregibali pred njim koljena. No on ostaje skriven u ljudima i sakramentima da ga tamo tražimo i pronađemo. Pa ako smo vjernici, nije pitanje straha od đavla, nego nam se postavlja pitanje ljubavi. Volimo li mi Boga zbog njega samoga i volimo li ga u njegovim stvorenjima, osobito našem bližnjem? Ako sam vjernik, ljubav prema Bogu mora me tjerati da činim dobro. A onda nema straha od pakla i đavla, jer vjera nije ovdje da nas straši, nego da nas potiče da činimo što više dobra. To će onda biti najveći udarac neprijatelju naših duša. Časni Šardi, još jedna kratka poruka na kraju ove liturgijske godine i za kraj emisije. Kraj nekog razdoblja, pa onda i kraj crkvene godine, poziva nas na pogled prema učinjenom, te usmjeruju pogled prema razdoblju koje je pred nama. U jednoj analizi možemo vidjeti i propuste, pogreške i grijehe koje je potrebno mijenjati, a u pogledu prema budućnosti vidimo priliku koju treba iskoristiti da se ono prošlo promijeni. Današnje evanđelje govori nam o najvažnijem ispitu, ispitu ljubavi. I što ćemo češće raditi ovaj ispit savjesti po zakonu ljubavi današnjeg evanđelja, i naši životi biti će sretniji i plodonosniji. Ljubav prema bližnjima, u kojima ćemo prepoznavati Boga, mijenjat će i našu osobnost, dati nam smisao života i sigurno nam usmjeravati korake prema vječnom zajedništvu s našim kraljem Isusom Kristom. Svakoga dana prepoznajmo Krista u onima koji nas okružuju. Hvala vam od srca. Hvala vama na pozivu. Tražio sam te i tiho slutio, a korak je duše zastao, utihnuo. Prepoznao sam te u krvi ruke ranjene, i srca je moga mrena sumnje nestala. Kada me blago dotakneš, moje srce ti se predaje, tada znam da prisutan si od uvijek. Brišem stara sjećanja, otvaram ti vrata sva, jer samo ti si kraj svih mojih svjetova. Ti duboko prodireš, osvajaš me svojom nježnošću. A kada me blago dotakneš, moje srce ti se predaje, tada znam da prisutan si od uvijek. Brišem stara sjećanja, jedini spasitelj i jedini pravi vladar ovoga svijeta je Isus Krist. I njegovo kraljevstvo ne treba čekati i tražiti u slikama kraljevstva svijeta, nego u potrebitima i u znaku križa. S ovim riječima velečasnog Šardija, poštovani slušatelji, zakoračimo u novu liturgijsku godinu u vrijeme Adventa pred nama. Lijep vam pozdrav i do slušanja. Jer samo
kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.